Gledate magazin Snovi kuće doma, evo i rubrike Dom i snova sa primjerima najljepše izgrađenih i uređenih kuća, jer pored poznavanja savremenih trendova i stilova uređenja, važno je da imamo i dobre i originalne ideje. Zbog toga u ovoj današnjoj emisiji vam pokazujemo kako je izgrađena i uređena jedna tradicionalna porodična kuća.